tjedna u tjedan, s teme na temu, došli smo do tjedna Slow Music Film Festivala u sklopu, naravno, Kaštelanskog kreativnog proljeća. Nalazimo se po prvi put na ovoj lokaciji, pa ajmo odmah otkriti gledateljima gdje se točno nalazimo, koja je ovo plaža u kojim smo Kaštelima. A mi se točno nalazimo u Kreativnoj ulici, ulici Kaštelanskog Crljenka, i to je nepobitno. Naime, htjeli ste me pitati, ovo je znači u Kaštel Gomilici, plaža Torac po Kambelovsku Bilajka. Odlučili smo to napraviti ovdje, jedno kino na moru ovu godinu, sa pogledom na Kaštilac naš, sa pogledom na Marinu Kaštela i s pogledom na Split i Marjan. Znači, ljudi osim filma vidit će sve to ostalo. Imali smo i do sada filmski tjedan u sklopu Kaštelanskog kreativnog proljeća, međutim prvi put imamo Slow Music Film Festival. Da, u pravu ste. Mi smo znači imali pokušaj prije 2 godine sa Slow Film Festivalom. Međutim, kroz ovu godinu dana, kroz ovu koronu, došla je udruga ST Polis iz Splita sa nama sa jednom idejom da bi oni realizirali festival filmske muzike. Nama se ta ideja vrlo svidjela. Ostavili smo naš Slow u toj priči i napravili smo kino na moru. Napravili smo to na jednoj našoj plaži. Do godine očekujemo da ćemo i predstaviti svima koji budu s nama ovdje i našu jednu gastro baštinu, naš Crljenak. I mislimo da će to biti jedna dobra priča. Znači, za sve filmoljupce i za sve ljubitelje dobre filmske glazbe nema straha, iz godine u godinu ovaj festival samo će rasti. Pa evo, kako smo mi evo već sada zamislili, čini nam se da će dogodine biti cijeli tjedan i cijeli tjedan će biti za filmoljupce, a isto tako, kao što sam kazao, za eno gastro baštinu kaštelansku. Tako da evo već sada pozivamo dogodine da dođu svi iz Splita, iz Trogira, iz Kaštela, i da planiraju to vrijeme, evo tačno ovo vrijeme, mislim da će se događati ovdje u Kaštelima velike stvari. Po prvi put imamo Slow Music Film Festival i po prvi put smo na ovoj lokaciji. Upravo tako, Kaštel Gomilica i sve ove lokacije koje uvodimo u kaštelansku priču kroz kreativno proljeće zapravo imaju za cilj ponuditi različitost kaštelansku i ne samo različitost u događanjima, nego različitost i u lokacijama. Zapravo cijela Kaštela sudjeluje inače u svim kaštelanskim događanjima. Ovo je jedan lijepi uvod kroz kreativno proljeće i u kaštelansko, naravno, kulturno ljeto, ali i lijepo predstavljanje Kaštelanske kreativne ulice i ulice od Crljenka, upravo sa dobrom glazbom i dobrim filmovima i na novoj lokaciji. Time pričamo i o novom turističkom proizvodu ovdje u Kaštel Gomilici na Bilajci. Kao što smo čuli, vi ste glavni i odgovorni krivac što ove godine Slow Film Festival je Slow Music Film Festival. Otkud ideja? Pa ja sam samo jedan od ekipe, glavni je isto moj kolega Ivan Perić, koji će se uskoro pridružiti, koji je sve skupa ovo i osmislio kao glavni kreativac. Ideja je da se spoji glazba i film i da se širokoj publici na ovakvim fantastičnim lokalitetima naših Kaštela, Splita, Trogira na neki način vrati publika na ove otvorene lokacije. Početak ljeta, povratak nekoj tradiciji naših dalmatinskih mjesta koja su imala svoja ljetna kina, koja su na neki način izgubljena u vihoru tranzicije. I krećemo ove godine znači sa nultim izdanjem festivala, koji je zamišljen dosta skromno, postpandemijski bih rekao. Ove godine krećemo sa 2 jaka naslova, znači večeras La La Land, redatelja Damijana Chazelle iz 2016. godine, znači ljubavni musical. Glazba je neizostavni dio tog filma, i bez te glazbe film ne postoji, kao što film ne postoji i glazba bez filma. Sutra u petak u 8:30, znači je film Quentina Tarantina, Mrska osmorka iz 2015. godine, koji je dobio Oscara za najbolju glazbu. I završavamo u subotu sa koncertom naše Ane Opačak i maestra Jurice Karuze, koji će izvoditi finsku glazbu. Kakvi su planovi za budućnost? Pa dosta su ambiciozni. Kažem, ovo je bilo prvo izdanje koje je ovako malo više da se zagrijavamo, a do godine smatramo da ćemo ići više u sferu art filma i malo ćemo proširiti, ja se nadam, i broj naslova i bit će sigurno nekakvi i možda i ambiciozni koncerti u smislu benda ili
manjeg orkestra i tako, koji će izvoditi uglavnom samo finsku glazbu. Sudeći po brzini kojom se puni ovo gledalište, vaša ideja pun je pogodak. Ne treba uopće ni pitati otkud ideja, jer se zna da osim što ste kreativac, da ste i glazbenik. Ili ta ljubav prema glazbi u biti bila presudna za jednu ovakvu ideju? Pa u principu ideju je dala Ida Vidan, profesorica slavistike sa Harvarda, koja je došla na taj naum da se realizira festival finske glazbe. Međutim, sa gostima iz Amerike, slavnim kompozitorima, međutim, uslijed korone to je sve stavljeno ad acta, ali nismo htjeli da zamre cijela ta priča, nego smo u Kaštelima pokrenuli ovu jednu mini verziju, a naravno, ja sam i glazbenik i video aktivist, tako da je to meni sve skupa jako sjelo i drago mi je da smo ove godine krenuli. Jeste li odmah očekivali da će ljudi prepoznati ovaj projekt? Pa očekivali smo da će biti posjet dobar, jer naši ljudi vole dobru glazbu, dobre filmove, druženja, pogotovo ovako savršeno ambijentu. Kako vam se sviđa ova ideja Slow Music Film Festivala? Vidim da ste došli večeras u Kaštela na projekciju. Je, definitivno me oduševilo od prostora, ambijent, apsolutno sve, izbor filmova, večerašnji La La Land, sutra Tarantino, to je ono što je meni po guštu. I mislim, definitivno jedan veliki plus za organizatore koji su se ovoga i sjetili. Jako mi se svidjela ideja i sretna sam što će biti baš ovaj film. Jesi ga već gledala pa ti je omiljen? Jesam i sretna sam što ću ga opet pogledati i nadam se da će biti još ovakvih projekcija. Kao što smo već čuli, posljednju večer ovogodišnjeg Slow Music Film Festivala nastupila je Ana Opačak, a mi nismo odoljeli da je ne priupitamo kako se osjeća pred nastup nakon ovoliko vremena pauze. Osjećaj je predivan, uzbuđena sam i sretna da sam ovdje. Srećom nije baš prošlo godinu dana od kad sam nastupala. Imala sam jedan divan koncert, evo i ovo proljeće i tako, bilo je nekih nastupića, ali moram priznati da sa ovakvom scenografijom i ovakvom kulisom zaista evo odavno nisam imala ovako divan ambijent, pa se nadam da će biti prekrasno. Uzbuđena sam, pripremili smo krasan program, večeras baš za ovu večer, baš ciljano za ovu manifestaciju, pripremili smo evo nekakve filmske hitove, tako da se nadam da će publika uživati koliko smo mi uživali pripremajući se. Mnogobrojna kaštelanska publika uživala je slušajući same filmske hitove, a Anu smo upitali kako joj se sviđa sama ideja ovog Slow Music Film Festivala. Ideja je izvrsna, ja sam inače veliki ljubitelj filmova i glazbe očito, tako da je za mene ovaj spoj fantastičan i da ne nastupam tu, svakako bi vrlo rado došla popratiti sva ova događanja i želim im puno sreće, nadam se da će se ovo nastaviti dalje.